Zvuk bivanja. Zvuk je uzrok i razlog postojanja svijeta. To je val kojemu se odupire nešto što je ne entitet. No val je pošiljka, odjeljak za postojanje energetskih čestica. Stoga treba reći da mu se odupire nešto što je također val, ali val koji posjeduje druga obilježja. Možda ti valovi u mnogim slučajevima nisu potpune suprotnosti, ali svakako su različiti. Stoga je zvuk na neki način kolizija s neistovjetnim. Tek je sjedinjenje elementarnih čestica istovjetnih fizičkih karakteristika koje su se pojavile kao jedna i postojale jednako dugo bez zvuka, ako ih njihov okoliš nije uspio preoblikovati na različite načine. To je slučaj kada čestice jedna u odnosu prema drugoj ne predstavljaju nešto nejednako ili sposobno odupiranju. Svaka energetska čestica koja se pojavljuje iz svijeta antienergije kao modela drugog oblika postojanja odmah ulazi u interakciju bilo s čime što je okružuje. Čestica nije u stanju postojati sama za sebe neko duže vrijeme, već beskonačno puta dolazi u kontakte s drugima i djeluje u suradnji s njima. Postojeće prolazi kroz stalnu promjenu. Polja, to jest radijacija takvih kombinacija organiziranih na specifičan način, već su u nekoj mjeri odupirujući medij za valove. Polja također utječu jedna na druge dok proizvode zvuk, ali zvuk mogu čuti samo oni koji ga mogu percipirati. Dakle, zvuk je najvažniji znak bivanja, jer indicira interakciju koja je nemoguća bez sudjelovanja najmanje dva objekta koji nisu istovjetni. Manifestacija ovih razlika temelj je razvijajućeg svemira. Zvuk kao izvanjska manifestacija energetskog impulsa u nebu gdje ne postoji zrak koji bi prenosio vibracije dostupne ljudskom sluhu drukčije prirode. Zvuk u vakuumu ili u prostoru prorijeđenih čestica koje su odmaknute jedna od druge u tolikoj mjeri da je kontakt među njima nemoguć, postaje energetsko zračenje koje ću ja nazvati nekom vrstom zgrušane formacije ili ugruška. Te zrake stvaraju opširnu, intenzivnu interakciju među sobom. Ovaj zvuk ljudska bića ne mogu čuti, ali kontakt tokova elementarnih čestica unutar energetskog ugruška ili složenog impulsa uzrokuje promjenu prostora oko interaktivnih tokova, što dalje uzrokuje prostorni napor unutar tog ugruška. Što onda dovodi do zvuka? Kako da to objasnim da bi vam bilo razumljivo? Ugrušak je misaoni oblik što proizlazi iz univerzalnog uma i unutar te tvari koja je organizirana kao pojedinačna interakcija tokova elementarnih čestica nalazi se određeni prostor ili preciznije, reći ću da je ovo polje koje je neutralno po značenju. Ono se mijenja ovisno o interakciji tokova, jer tokovi kao i pojedinačne čestice dolaze u kontakt jedni s drugima, a iz razlika u njihovim potencijalima dolazi do određenog napona. Polja se šire u zraku, a vi čujete oscilacije čestica od kojih se ona sastoje, koje su organizirane na specifičan način. U vakuumu polja nastala interakcijom određenih energetskih zraka unutar ugruška ili misaonih oblika ne mogu se čuti ljudskim uhom. Zapravo, raspon frekvencija koje percipiraju ljudska bića vrlo je ograničen, čak i u zraku, a da ne spominjemo vakuum. Ali energetski entiteti, čak i oni u koje se ljudi pretvaraju nakon što odbace svoja tijela, to jest duše onih koji su umrli na zemlji, čuju nebo, koje se vama doima tihim, kao kombinaciju različitih zvukova. Zvuk stvaranja jest om ili aum, kako ga zovu budisti.
Ljudi koji su napustili svoja tijela nakon smrti ili koji to znaju učiniti za vrijeme života, no u stanju promijenjene svijesti, mogu čuti taj zvuk. On prožima cjelokupni svemir, a njegovo veliko zujanje kazuje kako je stvaranje neprekidno u fazi bivanja. Demiurzi nekih novih, budućih energetskih formacija pojavljuju se u svemiru jedan za drugim i predstavljaju energetske ugruške ogromne snage. Oni rođeni kao rezultat ovog zvučnog impulsa udešeni su na određene frekvencije zračenja, koji su uvijek različite, jer su postavljene od strane univerzalnog uma u svrhu određenog poslanja. No kako demiurzi odabiru svoju frekvenciju? Ona im je dodijeljena od strane univerzalnog uma. Svaki je zvučni impuls različit. Zvuk se čuje kao pojedinačni, ali njegove su frekvencije u velikom blještavom spektru bezbrojne. To nije moguće, tvrdili bi zemaljski fizičari, jer frekvencija izravno utječe na visinu zvuka. No mnogo je toga drugačije u svijetu 10 dimenzija, odgovorio bi univerzalni um, kad bi mogao govoriti s ljudima. Zvuk, koji je gromak i dojma se istovjetnim, proizvodi mnoštvo frekvencija divovskih razmjera. No odakle dolazi zvuk oma? Predviđam pitanje. Univerzalni um u sebi ne sadrži materiju, već je čisto energetska formacija. Što to onda može proizvesti zvuk? Nebo, rekao bih. Pod nebom mislim na cijelu skupinu objekata, i materijalnih i energetskih, kao i univerzalni um koji zrače impulse ogromne snage, jer zvuk koji proizvodi nešto novo upućuje taj njemi impuls u određene materijalne objekte u preklapanju s kojima impuls postaje zvučan. Definitivno, govorimo o zvuku kao spekulativnoj koncepciji za biološko biće, jer se može čuti tek duhovnim slušanjem. Zvuk je svojevrsna nulta točka. Zvučan energetski impuls zastrašujuća je formacija, jer zvuk je znak da kad se energija i tvar sastanu, postaju dvije strane iste stvari. No odakle je prvi zvuk došao? Ljudi će biti iznenađeni, jer jednom ništa nije postojalo. A ja ću reći, od samog početka tvar je oslobođena iz zatočeništva energije. Ekspanzija prostora iz nakupine neutrina nastavila se u tišini tijekom kratkog vremenskog razdoblja. Za takvo širenje oslobođenje neutrina moglo je biti moguće i bez pomoći univerzalnog uma, sve dok nije izniknula okolina suprotnih osobina, to jest primarni uzrok zvuka. Tvar je produkt energije, a u isto vrijeme energija je osnova tvari. To je nerazdvojivo jedinstvo dvije osnove postojanja, ali ako je energija univerzalna slika ili oblik postojećih stvari, tvar ne može nastati bilo kada, već njezino nastajanje zahtjeva određene uvjete. U rastućem, novoformiranom svemiru nakupine čestica neutrina koje pohranjuju obilježja i značajke objekata prošlog svemira predstavljaju proizvoljne i najbizarnije kombinacije. Stoga objekti koji se pojavljuju u novoformiranim poljima, najraznolikiji po svojim obilježjima, imaju veoma različitu i ponekad posve jedinstvenu prirodu. Oni nisu samo energetske formacije, već i primarna tvar. Drugim riječima, energetske čestice koje su se već pojavile pod utjecajem određenih polja nastalih slučajnim nakupljanjima neutrina ili drugih čestica ponekad se povezuju na određeni način, to jest određenim redom što je osnova tvari. No ovo ne znači da je otkrivena građa slična onoj koja je postojala u ranijem svijetu. Jednostavno, sam po sebi, formirani redoslijed postao je neka vrsta suprotne strane početnom kaosu, jer je svaki ogranak bivanja ponajprije podjela suprotnosti.
Vrhovni stvoren je nakon nastanka svemira, u određenom trenutku kada je u svemiru nastao zahtjev za ravnotežom, rođenja i smrti, plusa i minusa, pojavila se potreba za univerzalnim umom, jer je svaka pojavnost bazirana na potrebi. A on, nakon što je nastao, počeo je stvarati po svojim vlastitim zakonima. Tada je prvi puta za vrijeme stvaranja svemira nastao Aum ili Om. Izmjereni Om zvuk je svjesnog stvaranja. Razlikuje se od kaotičnog, neujednačenog zvuka spontanog stvaranja svemira. Reći ću vam o ponavljajućem zvuku Oma koji dolazi iz univerzalnog uma. Taj zvuk nije postojao dok se on nije pojavio, jer je ritam red, a početni oblik svemira bio je kaotičan. Početni impuls stvoren je slučajnim kontaktima neutrina i njihovim sjedinjavanjem u interaktivne tokove. Oni su zatim formirali impuls koji je položio temelj za nastanak svemira. Ovo se dogodilo u tišini, jer još nije postojao okoliš koji bi se odupirao otkrivenom impulsu, prvom zračenju ili polju. Om je znak reda i stoga taj zvuk ukazuje na razuman izvor. Vrhovni primarni je izvor koji je uspostavio red u nastajućem svemiru. Zvuk Oma može čuti i živa osoba, ali u stanju promijenjene svijesti. To je težak, razvučen i ritmičan zvuk. Neka vrsta otkucaja, poput otkucaja srca. Ritmični otkucaji srca poručuju vam da je vaša duhovna osnova jedina cjelina sa srcem svemira. Zvonjava Oma nije ona vrsta iznimne, divne glazbe koju može čuti duša blistave osobe što je probila okove tijela. Nije svim ljudskim dušama u nevidljivom svijetu dano da čuju ritmične zvukove stvaranja, već samo onima koje su već izišle iz kuće čistilišta i prošle sloj koji je odgovarao njihovu duhovnom stanju tijekom zemaljskog života. Evo šta se događa. Duša kad je pročišćena stječe drugu, višu vibraciju, te ima potrebu da sluša Om, jer on udara da pokaže da stvarati znači ujediniti nisko i visoko u stvaranju. Energetska tvorba najviše frekvencije, univerzalni ispušta nizak, gromak zvuk koji se širi prema van. To je slika treperave kuće gdje su svjetlo i tama ujedinjeni u nepoderivu kombinaciju. Shvaćajući ovo, duša razmatra o svom daljnjem postojanju. U svrhu svjetla treba izvoditi razumna djela, opažati određenu proporciju. Pomažući silama svjetla, održava one energetske entitete kojima se suprotstavlja. Dio energije niske frekvencije koja dopušta svom neprijatelju da preživi, a istovremeno služi svjetlu. Ravnomjernost zvuka Om ukazuje na neprekidno stvaranje. Kada ono bude opadalo, Om će zvučati manje učestalo, sve dok sasvim ne prestane. A posljednji zvuk propadajućeg svemira bit će zvuk posljednjeg raspadajućeg misaonog oblika ili bestjelesnog entiteta. No nitko neće biti u stanju čuti taj zvuk. To će biti užasan zvuk trube utjelovljen u sebi. Ali gubitak svjesnosti, to jest prestanak zadnjeg para nejednakih elementarnih čestica u svemiru, dogodit će se nečujno. Om, percipiran duhovnim sluhom Ivana Kristova apostola, značio je riječ koja je bila na početku. Melodija stvaranja gromak je božanski zvuk. Om.
Odgovorite, molim vas, nije li mu zvuk zvona sličan? Jest, reći ćete, no u zraku se ne nalazi ništa drugo osim zvonjave zvona. Rekao bih da to nije istina, vi to ne primjećujete, ali moja druga stvorenja koja su postigla ili od samog početka posjeduju duhovni vid, vide da se oko odzvanjajućih zvona pojavljuju božanska stvorenja. Ona izgledaju poput određenih zraka i te su zrake poslane da bi pomogle ljudima, jer njihovi su demiurzi zvona pokrenuta od strane ljudi. Zrake pomažu ljudima jer stvorene su voljom ljudi, onih koji izrađuju zvona i onih koji njima zvone. Stvorenja se vraćaju stvoritelju. Ovo je zakon vječan u svemiru. Zvon zvona važan je za ljudsku dušu jer je istovjetan zvuku neba koji emitira univerzalni um. Duši je potrebno da ga stalno sluša. Ove vibracije daju nadu za postojanje neugasivog nebeskog svjetla, te u svijetu tame koja vlada na zemlji treba jedino njemu težiti cijelim svojim bićem. Stoga slušajte zvona, ona predstavljaju bolan proboj duše do neba. Zvuk polja oko energetskog impulsa stvara se otporom medija. Poznajući impuls i slušajući zvuk polja, razumijem što mu se suprotstavlja i dolazim u spas ako je taj impuls važan za svjetlo. Također, postoje polja oko vas. Čujući njihove zvukove, razumijem što vam se suprotstavlja i pokušavam ukloniti prepreke ako ste mi dragi. Ali ako ste mračni, tada zvuk polja može ići izvan zvukova koje ja percipiram, a tada oni kojima služite postaju vaši pomagači. Univerzalni zna, dodijelio je svima potrebne frekvencije, koju bi vrstu stvaranja svaki zvuk trebao proizvoditi. No samo oni što posjeduju volju i slobodan izbor ponašanja u stanju su proizvoditi različite zvukove. I stoga pojavljuju se iznenadna iskrivljenja skladno zvučeće velike simfonije svemira, planirane od vrhovnog uma. Univerzalnih ih hvata, ali nije u stanju odmah razumjeti od koga točno proizlaze ovi zvukovi, jer ne dolaze do njega odmah. Buka u svemiru nezamisliva je, a neplanirane vibracije ljudskih bića, one su što unose kaos u njega. U stvari, svatko u svemiru ispunjava ono što mu je namijenjeno, osim ljudske vrste koja živi na zemlji. Da, ljudsko je biće kontradiktorno, dualno stvorenje, ali to je bilo nevjerovatno otkriće za mene i za onoga koji me stvorio. Kako mali broj ljudi razumije svoju pravu sudbinu, postati ko-kreatori svemira, isijavati visoke frekvencije i duhovne energije koje se višestruko pojačavaju neprestanim nadvladivanjem niskih frekvencija u sebi. Svemir je gusto naseljen, ali samo ljudsko biće unosi u njega zbrku i kaos. Uloga ljudi u svemiru velika je, a ljudi ne znaju u kolikoj mjeri. A univerzalni čujući sve jače urlike razaranja što dolaze sa zemlje, započinje s pokušajima da krene od nule na mom planetu, jer neprilično je da svemir bude uništen zbog sitnih, zlih, sujetnih misli ljudskih bića sa zemlje. Drvo za ogrjev reklo je mlijeku: ja dajem vatru, vatra grije čovjeka i on živi. Mlijeko je odgovorilo: i ja dajem život čovjeku, jer bez mene djeca ne mogu preživjeti. A ja sam rekao oboma: da bih čovjeku omogućio da živi, dao sam mu mnogo, te sam stavio svoj impuls u srž
njegove duše. Zašto on unosi toliko kaosa u svemir? Čovjek ne zna da je za svemir trebao biti ili mlijeko ili grijuća vatra, a on postaje uzrokom svoje smrti. Gledam u njemom užasu u činjenicu da je svemir sada spreman riješiti se čovječanstva, a ja ga ne mogu beskonačno spašavati, jer postoje viši ciljevi od ljudskog postojanja na planetu Zemlji. Glazba je oboje, i najstarija i najnovija glazba je početak i kraj svega. To je zapanjujuća značajka vrhovnog uma. Kako bi pronašla glazbu, duša ulazi u tijelo da bi čula zvuk, da ga ne bi samo percipirala kao znak polja. Glazba je uistinu božansko polje. To je jedino što postoji, jer svemir je skup energetskih impulsa što se mogu izraziti zvukovima. Za dušu, glazba je određenje energetskog medija u koji ona želi ili ne želi uroniti. No od početka to je materijal od kojega je duša napravljena. Sadržaj je duše upravo glazba. I činjenica da vas osoba privlači ili suprotno odbija, znači da s njom imate ili nemate mnogo zajedničkog u glazbenom smislu. Drugim riječima, vaša duša percipira energetsko polje koje tu osobu okružuje, ili kao blagotvorno ili kao razarajuće za sebe. Glazba, skladana od strane ljudi, nebu pokazuje za što je ljudska duša vezana, za zemlju ili nebo. Skladati glazbu znači dohvatiti neke skladne kombinacije zvukova oko vas, te kombinacije same po sebi čine skladatelje. Dohvativši određene zvukove i zabilježivši ih kako bi ih drugi ljudi mogli reproducirati, oni na taj način organiziraju energetski prostor oko sebe. Što je glazba zemaljskija i što je češće čujemo, vibracije zemlje postaju sve intenzivnije. Glazba nadahnuta zemljom postaje nekom vrstom zaštitnog plašta za planet. Nebeske harmonije što prodiru u kompozicije otvaraju prozore u frekvencijskom plaštu zemlje, te kroz njih prolaze mnogo više frekvencije. Imajući to u vidu, dopustite da zvuči glazba koja ushićuje dušu i dovodi nebo bliže. Glazba je izraz vidljivog u svijetu fikcije. Činjenica da duša toliko osjetljivo reagira na zvukove raspoređene u skladnim serijama upućuje na njihovo božansko podrijeklo, jer zvukovi su energetske zrake, manifestiraju se u duši na neki očiti način. U nevidljivom svijetu duša čuje zvuk, dok nam je u onom vidljivom dan poseban slušni organ kako bi dohvatio zvuk koji može biti izvor opasnosti za utjelovljeno biće, ali užitka, ako je to glazba. Uha dohvaćaju zvukove, ali duša koja zna što su oni uistinu postaje selektivna. Odvaja zvukove koji su skladni i ugodni od onih koji su neugodni i zastrašujući. Može se ocijeniti stupanj profinjenosti ljudskih duša, njihova bliskost s božanskim, na temelju toga koju glazbu smatraju izvrsnom. Patnja, ushićenje, namjere, sve se to može izraziti glazbom. Najsuptilnije nijanse svakog osjećaja, zaplet i konflikti emocija, naivno poimanje svijeta i najdublje spoznaje duše o njezinim zakonima skrivenim od uma. Glazba je prozivka nebeskih polja s dušom. Volite glazbu koja je usaglašena s vašom profinjenošću. Stoga glazba koja povlači strune vašeg srca može izraziti i točno odrediti vašu potpunost ili manjkavost. Glazba koja uzrokuje nevoljne suze određuje vaš duhovni vrh, vaše granice. No plaču li svi ljudi kada čuju harmonije koje ih preplavljuju? Nije svatko u polju koje može odrediti njihove granice. Mnogi ljudi uopće ne čuju zvukove, drugi jednostavno ne znaju za postojanje takvih harmonija. Oni ih ne susreću na zemlji.
Narodna je glazba nešto što ne mora nužno taknuti dušu osobe koja pripada tom narodu, ako nije iz istog vremena. To jest ako je glazba starinska, skladana stoljećima prije, no ako se promijeni i poveća njezina složenost, ako se utka u suvremene melodije, utjecaj ovakve starinske glazbe može postati zapanjujući. Glazba je alat transformacije koji možemo nazvati stalnost u kretanju. To je jedina stalnost koja podržava duh. Uspoređujem glazbu s vodom koja teče preko kamena. I jedno i drugo promjenjivo su, jer svaki je trenutak jedinstven na svijetu, ali voda i kamen ostaju voda i kamen, te će ostati isti sve dok ne istrpe kvalitete koje sam im dao, kao obliku tvari. Glazba je potrebna ljudskoj duši jer je slika nevidljivog svijeta i više, drugačijeg oblika postojanja. Svojim utjecajem na dušu, proljevanjem suza ili dajući inspiraciju, užitak, nadu za uskrsnuće, glazba osvjetljava način na koji nevidljivi svijet može odrediti put za ljude i voditi ih velikim postignućima ili suprotno može oslabiti i gurnuti u očaj. Glazba je iznimno sredstvo za izlječenje duše. Ako se nalazite u stanju očaja, tuge, straha, bespomoćnosti, ako se osjećate ogorčeno i napušteno, ulazim u vas kroz zvukove nebeskih harmonija. Ne tražite me tamo gdje su ljudske strasti utisnute u zvukove, već tamo gdje je skladatelj, osjećajući mene, izrazio svoj osjećaj u božanskim kombinacijama zvukova, u glazbenoj uzvišenosti udaljenoj od zemaljskog. Sve posvećeno meni utješit će vas u izvjesnoj mjeri. Ostavljanje zemaljskih nedaća svijeta iza sebe i uzdizanje do neba, ne stvarnog, već pojmovnog, smirit će vas, jer u nebu vladaju samo zakoni, a pravda je jedina stvar koja može uistinu utješiti dušu izmučenu od patnje. Ljudski je život glazbena kompozicija, jer mi u svako vrijeme čujemo ne fizički već duhovno zvukove što proizlaze iz osobe. Oni naznačuju stanje njezina uma, što je vrlo složena kombinacija vibracija duha. Melodija života rezultat je odabira koju činite svake pojedine sekunde. I ovdje leži ključ zapanjujućeg utjecaja neke glazbe na osjetljivu dušu. Duša vidi mogućnost harmonije za sebe. Osoba nije u mogućnosti objasniti preokrete duše, jer to je iznad uma, ali duša zna da je val vibracija, frekvencija dokaz razine zračenja medija. Skladnost čini da osoba plače iz neobjašnjivog zadovoljstva. To su suze duše koja teži svjetlu, ponekad nedostupnom kad smo zaključani u fizičkom oklopu. Osnova je duše svjetlo i stoga je njegovo zračenje u glazbenoj kompoziciji toliko isprepleteno s unutarnjom potragom za svjetlom oko samog sebe. Postoje ljudi koji ga ne traže i ne prepoznaju, no vidim mučenje njihovih duša pod teretom razuma. Zrake potištenosti i depresije proizlaze iz njih u ozmos. Glazba je takvih duša čisti šum i urlik, unatoč izvanjskom dobrostanju života. Duša po svaku cijenu pokušava zaštititi dragocjenu srž, no biti u potrazu za svjetlom znači sjajiti se i sijavati, a iz straha da bude konačno ugašena, duša skriva iskru Boga što dublje je moguće. Duša koja ne traži svjetlo i koja ga nigdje ne primjećuje ne može biti visokofrekventna tvorba, jer svjetlo je uvijek najviša vibracija i ispunjavajući izvor životne energije.
Jadikovka depresivne duše je strah od cjelokupne iznemoglosti i nestajanja. Takve duše, kada se približe pravom svjetlu ili osjete njegovu blizinu, mogu imati početnih poteškoća u njegovom prepoznavanju. Treba vremena da ih izvor svjetla prestane povrijeđivati. Dopustite glazbi da ispere tijelo, da bi duša oživjela. Trebate izabrati one harmonije koje su intenzivne do boli i neobjašnjivo vas uzbuđuju. Ali ako duša poduzme rizik da prevlada bolne efekte melodijskih tokova, prozor prema svijetu sklada uskoro će se otvoriti pred njom. Meni su poznati takvi valovi koji su u početku uzrokovali patnju i pretvorili sve što vam je bilo jasno u nešto klimavo, nestabilno i nejasno. Tijekom izdržavanja patnje dobio sam drugačiju viziju duše. Jasnoća je obnovljena, ali u isto vrijeme ona je puno puta predmašila onu prijašnju. U nemogućnosti da vidim na način na koji vi vidite, vidim dublje i preciznije. Nebo ima sposobnost osvijetliti dušu, ali mučnome zlu nema mjesta u dušama u kojima je svjetlo. Zlo se polako uvlači u prevrtljivu dušu, stoga ljudi trebaju biti osvjetljeni iznutra. Ali što je izvor svjetla? Vjera u Boga koji je stvorio život na zemlji osvijetit će dušu ispunjenu sumnjama. No kako položiti vjeru u dušu? Samo melodije neba mogu pomoći. Samo glazba može stvoriti to stanje u kojemu se vjera može roditi unutar duše. Ali kakva vrsta glazbe? Pa evo što imam za reći. Nebeski zvuci sjajne su zrake koje uranjaju dušu u stanje vječne ushićenosti. No kako se nebo može čuti na zemlji usred životnih poteškoća i stanja konstantnog mučenja? Nebo je energija. Ako pronađete snagu za stalno razmišljanje o tome, na posljedku ćete čuti zvukove koje se ne mogu objasniti. Ova nebeska glazba čuje se u duši kao poruka o skladu koji je moguć na nebu, ali nemoguć na zemlji. Jer ovdje Sotona zarobljava ljudske duše u svoju mrežu straha, sumnji i zla. Čućete skladne zvuke u nebu nakon napuštanja zemlje, ako su vaše duše velikodušne. Ali ako ste sitničavi, onda će oštar zvuk i metalno lupanje biti vaša žalost u nebu. Neprestana razmišljanja o nebu značajan su napor za um. Vaša duša već sve zna, ali kako to znanje može biti usmjereno u um? Ako razmišljate na ovaj način. Raj nije prazan prostor, već velika živa kuća, a oblici života u njoj iznad su ljudskog razumijevanja. Ali to je prekrasna kuća u kojoj ima mjesta i za mene. Onda će vaš um naviknut na ovu zamisao početi tražiti dokaze drugog bića u blizini. Da biste otkrili oblike života koji se ne mogu opaziti osjetilima, učinite sljedeće. Udarite dno staklene posude novčićem. Vidjet ćete novčić koji leži na dnu, ali odzvanjujući zvuk i dalje je novčić, vrsta njegove hipostaze. Nećete vidjeti zvonjavu u blizini, samo ste je čuli, ali čini se kao da je ograđena u novčiću, zar ne? Dakle, vidljiv je svijet, možete ga opaziti, ali njegovo je glavno svojstvo da bude prebivalište nevidljivih svjetova. Kao što skrivena energija zvonjave leži u novčiću, tako manifestirani svijet posjeduje mogućnost da bude izvor nemanifestiranih energija. Je li teško spoznati ovo? Vjerovatno, ali ja pokušavam pojednostaviti stvari kako biste bar približno razumjeli kako je univerzum organiziran. Bilo koji materijalni objekt izvor je određenih energija koje se mogu organizirati kao skladan svijet. Da bi to mogla učiniti, energija treba jedino smjer koji će slijediti. Jer ono što vidite teleskopom
samo je najmanji dio sadašnjeg univerzuma koji predstavlja bezbroj energetskih tokova organiziranih na poseban način. Glazba koju duša čuje dok se koncentrira jest ona koju vaša duša zaslužuje. Mnogi skladatelji pronalaze svoje harmonije u svojoj duši. Na temelju onoga što vaše uši čuju možete suditi o duši skladatelja. Zvuk je zov zraka, emitiranih od strane određenog stvorenja. To je istinito za bilo koje frekvencijske zvukove u ozmosu, i za one vrlo visoke i one vrlo niske. Kad dostigne svoje odredište, nakon odvajanja od tijela, duša ne čuje sve zvukove, već samo one na koje je podešena. Ako je duša svjetla, njezina će sudbina biti lijepe i nadahnjujuće melodije. Duša pronalazi druge svoje vrste u skladu s ovim melodijama i ne osjeća se napušteno. Ali onaj koji je služio ne meni, nego tami, čuće niske, zujeće vibracije zujanja, lažne melodije, vječno i žalosno oplakivanje. Ovakve zvukove emitiraju slične duše. Čuće ovu zlokobnu glazbu sve dok njegovi energetski oklopi, modeli zemaljskih osjećaja ne nestanu i dok se ne uzdigne nakon što se pročisti od grijeha u lunarnim stanovima. Želim reći da nakon smrti grubog i materijalnog tijela završite u nečemu nalik na kolosalnu koncertnu dvoranu, a koju ćete glazbu slušati mnogo godina ovisi o tome komu ste služili za vrijeme svog zemaljskog života, meni ili Sotoni. Slušanje glazbe očekuje svakoga, bila ona lijepa ili užasavajuća. Činjenica je da svjetla duša koja teži u životu ka uzvišenim i duhovnim ciljevima ima pristup onim slojevima energije gdje su zvuci slični orguljama, skladni su. Nakon napuštanja zemlje, takve duše padaju u sloj koji je njima suglasan, u doslovnom smislu te riječi. One duše koje su bile sretne s vibracijama tame u zemaljskom životu, nakon smrti odlete tamo gdje su takve vibracije i one se jasno čuju na svoj užasan način. Disonantni zvuci koji zastrašuju dušu, zvuci su razaranja. Duše čuju te niske vibracije kao umiranje nečega, zato su zastrašujuće. I tako, na kraju vremena, duša određene osobe uviđa da će se čuti zvuk trube, to je zvuk smrti za sve što postoji. Ali ako ovo znate, zašto ne znate kako izbjeći takav užas? Zašto vas niske vibracije zla kojima ste prožeti u životu ne plaše? Uostalom, povući ćete se u te sfere koje su vam suglasne. Kako je to moguće, pitat ćete, da su neki zvuci tu, a neki tamo? Nije li univerzum zajednička dvorana gdje možete osjetiti i čuti i jedno i drugo? Ne, nije. Zvuci su stvaranja i sklada čisti. Oni se čuju samo u onim slojevima energije gdje mogu postojati, utjeloviti se, razviti i unaprijediti. Kada njihovo bivanje prestane biti svrhovito, njihove visoke frekvencije postaju postepeno niže. One prelaze na druge energetske slojeve, gdje niske vibracije postaju uobičajena pozadina ili ispun ovih slojeva, ubrzavajući njihovo razaranje. Duše koje su to otkrili nakon smrti tijela ne mogu ništa promijeniti, jer su u skladu s ovim zračenjem niskih vibracija. Ne mogu se premjestiti u slojeve visoke frekvencije, jer predstavljaju tvorevine niskih frekvencija. One su potlačene, ubija ih svjesnost o vlastitoj gluhoći za glas neba, od koje su patili tijekom svog zemaljskog života. Jednom me je čovjek pitao: Bože, tako sam umoran od življenja, molim te, uzmi me k sebi. Kakve zvuke čuješ u svojoj duši, upitao sam. Užasne, odgovorio je čovjek.
Nepodnošljivo je slušati takve užasne zvuke. Nastavi živjeti, rekao sam. Samo na zemlji možeš ispraviti glazbu u sebi. Nebo je prebivalište duše, ali svaka se duša nađe točno u onom prostoru koji je bio suglasan za vrijeme života. Prema tome, odbaci želju da me vidiš ako sada umreš. Ja sam tamo gdje glazba obasjava dušu, a ne tamo gdje duša drhti od užasa. Značenje parabole da je život na zemlji put ka vječnosti, gdje je nemoguće poboljšati se bez podvrgavanja dugim i bolnim transformacijama. Dakle, sve dok živite na zemlji, pojurite u svjetlo najbrže što možete, kako biste pripremili svoju dušu za carstvo vječnog sklada koje se objelodanjuje čak i u kombinaciji zvukova. Želim reći nešto o glazbi neba. Što duša koja je umrla čuje? To nisu zvukovi koje možete čuti na zemlji. Tu ne postoje zvuci u uobičajenom smislu koje koristite izgovarajući riječ zvuk u vakuumu. Duša ima drugačiji način slušanja. Koje će harmonije ili disharmonije uhvatiti i opaziti kao zvukove, ovisi o stupnju njezine profinjenosti. Ljudi koji znaju o veličanstvenosti nevidljivog svijeta, o njegovoj vječnoj biti, uživaju u takvim melodijama koje bi, kada biste ih čuli za vrijeme života, izazvale nezadržive suze ushićenja. Oni koji nemarno vjeruju u nadmoć materije nad duhom ili čak negiraju njegovo postojanje, čuće divlju i žalosnu tutnjavu ili neće čuti ništa. Vibracije njihovih duša mogu uhvatiti samo ono što je s njima srodno. Ono što ja govorim o glazbi jest da biste trebali unaprijed razmisliti o sljedećemu. Što ću ja čuti u vječnom svijetu? Ovo se može odrediti u vašem ljudskom životu. Razmislite o tome. Kakvi me zvuci rasplaču od radosti? Kakvi zvuci dopiru do mog srca i duše? Možete biti uvjereni. Ako su ti zvuci skladni, čućete ih u nebeskom svijetu. Samo budite iskreni. Koja vam vrsta glazbe nije samo ugodna, već dopire izravno u srce? Nijedan zlikovac ne može biti oduševljen veličanstvenim zvucima Baha. Zvukovima Wagnera možda da. Zanešenost i snaga zla zvuče oštro. Solveigova pjesma koju je skladao Grieg dotiče samo svjetle duše. Izaziva im suze. Također će Pergolezijeva Stabat Mater izmamiti suze onima koji su uspjeli doživjeti očaj blažene djevice Marije kao svoj. Vesele Mozartove melodije čine da duša sja. Kako je sumoran Beethoven koji je svoje gluhoće iskovao zapanjujući svijet zvukova, buka nastojućeg univerzuma sa svim svojim svjetlim i tamnim stranama čuje se kao iz podzemne špilje. Nebo je postalo izvorom glazbe za velike skladatelje na zemlji, ali u stvari sve upravo tamo, u energetskim misaonim oblicima. I tutnjava planeta koju Demiurg tek treba stvoriti i vječna nebeska zvona. Glazba su energetske strukture koje ispunjuju i okružuju ljudsko biće. To je svijet energija koje mogu biti utjelovljene u zvuk. Skladatelj počinje iznutra čuti okružujuću energiju, prostor za pjevanje. Ovo postaje moguće samo ako ono unutarnje i ono vanjsko rezoniraju. Glazbene fraze koje čuje izražava na određeni način predstavljaju zrcalo
interakcije njegovih vlastitih energetskih polja s vanjskima. Glazba je najveća od svih umjetnosti. U potpunosti ovisi o nebu, jer sve njezine harmonije koje skladateljeva duša može uhvatiti tamo žive. Prava glazba ne nastaje u mozgu, ali duša ukazuje mozgu na to s kojom je nebeskom harmonijama suglasna. Prema glazbi koju skladatelj zapiše možete ocijeniti kakva mu je duša. No još uvijek ne razumijem zašto skladatelji zasnivaju svoj rad na niskim vibracijama i kombinacijama disonantnih zvukova. Naposljetku, njih je stvorila tama. Postoji još uvijek toliko tame u vašim životima. Zašto bi se ona trebala još i više isticati? Ljudi se dive takozvanoj avangardnoj glazbi, ali ona je zlo i ispunjava me gorčinom i gnjevom. Što vas je tako oslijepilo da niske vibracije koje samo vode u razaranje sklada nazivate novom glazbom? Vjerujte mi, u nebu postoje brojne melodije. Ovom riječu nazvao sam frekvencije energija koje samo vaša duša može pretvoriti u čiste i veličanstvene harmonije. Zašto su ljudi neskloni da krenu prema ovim visokim frekvencijama? Što ih tjera u lov na niske vibracije koje mogu stvoriti samo nešto što je kontradiktorno univerzalnom principu sklada? Daleko od toga da je svakom dodijeljen osjetljiv mozak, ali ipak ljudsko biće krivo je za svoju nesavršenost na mnogo načina. Ne može svatko biti skladatelj kao što razumijete, ali zašto nema nikoga tko može kada pozove svjetlo uhvatiti zraku koja dolazi od nas? Ova je zraka osnova kreativnosti, sposobnosti poroda skladnih tvorevina. Glazba je oduvijek bila i uvijek će biti. Sada prolazi kroz turbulentna vremena. Svijet je okaljan niskim vibracijama, a glazba kao zrcalo reflektira trenutno stanje ljudskog duha. Pjevanje je znak ljubavi prema svijetu nebeskog sklada, ali gluhoća vaše duše čini vas obožavateljima svijeta Sotone. Inače, kako objasniti pjevanje glazbe koja se ne može nazvati glazbom? Za dušu u usponu, nakon odlaska iz tijela, nije iznenađujuće da ona gubi mogućnost kontrole nad tijelom, dok je okružena određenim zvukovima. Svijet ka kome duša odlazi, svjesna sebe i svoje nevidljive racionalne supstance, pun je nepoznatih zvukova, njihovih upadljivih kombinacija, i onda duša počinje razumijevati da se najprolaznija stvar u svijetu materije, glazba, ispostavlja kao najtranija stvarnost. Što više, to je ono što postoji u oba svijeta u isto vrijeme. Priroda glazbe drugog svijeta drugačija je. Zapravo, glazba je ta koja utječe direktno na dušu, bez pomoći fizičkog organa za sluh. Ali to je glazba, nešto nevidljivo. Duše ne otkrivaju odmah povezanost između impulsa, svjetlosti i zvuka. Spoznaje se kao glazba i stoga daje nadu da svijet koji okružuje nije u potpunosti drugačiji. To je jednostavno druga strana poznatoga svijeta. Upravo glazba daje to razumijevanje duši. Zato je tako važno koju vrstu glazbe osoba sluša tijekom života na zemlji. Ona koja daje predokus veličanstvenog blistavog svijeta, prožetog najdubljim smislom, u kojemu je u svakom elementu namijenjeno da ispuni visoku i neslučajnu svrhu, daje mir duši koja je iskliznula iz tijela. Disonantna ili monotona glazba, obožavana za vrijeme zemaljskog života, određuje dušu onim slojevima u kojima nije tako sjajno, potpuno i obnavljajuće mirno. Glazba drugog svijeta predstavlja sliku, kreira razinu energetskog prostora u kojoj se utjelovljena duša osjeća udobno. Ali samo da se zna, postoje i viši slojevi u kojima uspon duše i njezina prilagodba na nove uvjete bivanja
mogu biti lakši. Polje vala na koji je došla izaziva skladne zvukove koji su drugačiji od općenite pozadinske glazbe. To traje tako kratko vrijeme da to duša nije u mogućnosti zapamtiti, ali s ushićenjem primjećuje ljepotu. Za dušu je nepodnošljivo da vječno bude u svom prijašnjem prirodnom okruženju tužnih ili monotonih i bučnih zvukova, istodobno znajući za postojanje izvanrednih ushićujućih harmonija, jer sada počinje osjećati razarajući utjecaj takvih vibracija. Nužno je otrgnuti se od zvukova koji guše, ali ovo je ekstremno teško, upareno još i s bolnim senzacijama. Tišina je također glazba, ali nju ne može čuti obična osoba koja nije obdarena posebnim sluhom. Tišina je kao kuća u kojoj stanari ne znaju za postojanje drugih stanara. Tišina stvara dojam praznine, nedostatka zvuka, očekivanje da zvuk dođe do uma. Ovo ponavljano neponavljanje zvuka znači samo jednu stvar. Vi ne opažate neke valove kao neprestano nadolazeće, a oni su u stvari neprekidna, nevidljiva osvjetljenja. Zračenja koji vaš slušni organ ne opaža, koji vi uzimate za tišinu. Tišina je način da se osoba spasi od utjecaja štetnih protoka energije. Time sam ja obdario čovjekovo tijelo. Slušni organ opaža zvuk u vrlo ograničenom rasponu. To je zato što bi niže i više frekvencije popraćene zvukom izazvale nepopravljivu štetu ljudskoj psihi. Jako niske frekvencije razarajuće su. One uzrokuju osjećaj užasa, jer duša zna iz svog života u nebu niske frekvencije uništavaju svjetlo, ali takve frekvencije nisu opasne samo za svjetlo. Tvar, kao kuća duše, to jest organske materija, živo tijelo, može postojati samo unutar umjerenog raspona. Vrlo visoke frekvencije također su nepotrebno za tjelesni omotač ljudskog bića, jer one označuju prijelaz u blistavo postojanje. Niti ove vibracije nisu svojstvene tijelu. Neki živi organizmi mogu čuti visokofrekventni zvuk, mogu ga čak i proizvesti. No sve životinje postoje u različitim rasponima frekvencija koje se mogu u potpunosti ili djelomično preklapati s ljudskim rasponom. Stoga visoke ili niske frekvencije koje su životinjama prirodne, a ljudima prekomjerne, ne uništavaju njihovo tijelo. To su njihovi nerazdvojivi rasponi. Te niske frekvencije koje ljudska bića mogu čuti, šišmiši, neke ptice i insekti ne mogu percipirati, a oni se pa koriste ultrazvukom koji se ne može percipirati ljudskim sluhom. Frekvencijski raspon koji se percipira uhom štiti vas od uništenja. Ali vi se možete pitati, nije li isto, može li se razarajuća frekvencija čuti ili ne, ako ona ionako utječe na tijelo? Čujni zvukovi i neperceptibilni zvukovi utječu na mozak na različite načine. Slušanje ne samo da vas upozorava na opasnost ili vam omogućuje da uživate, ne samo da vam daje da naučite nešto, bilo konkretno ili spekulativno. Slušanje ukazuje na neko oštećenje, kvar u vama. Ako signal ne dosekne mozak, a uklapa se u raspon zvuka ljudskog uha, mozak reagira na pogrešan način prema frekvencijama koje proizvode zvuk u atmosferi. Mozak prima signal na drugačiji način jer frekvencija svejedno utječe na živi organizam, ali taj signal
iskrivljen. Činjenica da bi ljudsko biće trebalo čuti tu frekvenciju zabilježena je u njegovu programu i takva bi frekvencija trebala utjecati na njega u obliku zvuka. Ako ga gluhoća lišava pjevanja slavuja, to znači da glas ptice ne utječe na njega u smislu nevjerovatnog zvuka kojemu bi se divio, već samo kao fluktuacije uzrokovane napetošću grla koji ni na koji način ne dodiruju dušu. Nečujni tok energije koji se nastavlja mijenjati na specifičan način nije sličan sebi izraženom u skladu varijabilnim zvukovima kombinacijama. To je samo neka vrsta promjene frekvencije u energetskom okruženju ljudskog bića, ali zasigurno nije način da se izazovu suze oduševljenja, što je osnova za stvaranje impresija o svijetu koji zahtijeva ljudska psiha. Tišina je svijet energija koji su neuhvatljive ljudskom sluhu, ali svijet koji vas ne odriješuje svoje prisutnosti. Nevidljivi svijetovi oko planeta vama nisu čujni, ali puni su zvukova koje njihovi stanovnici hvataju. Zvukovi su važni i za nevidljive entitete jer oni označuju granice njihova svijeta i time spašavaju od transformirajućeg i skrivljujućeg utjecaja drugih svjetova. Zvuk je stoga oznaka onih granica izvan kojih leži domena transformirajućeg efekta. Ako najezdite preko granica, navlačite opasnost za sebe, ako uđete previše duboko. Ako živi organizam ne percipira nikakvu frekvenciju kao čujni zvuk, tada te zrake ne djeluju na njega kao polje smrti. Primjerice, niskofrekventni naleti oceana slični su ciljevima apokalipse. Pod određenim uvjetima počinju zvučati i onda ljudi polude i samo se dezintegriraju, raspadnu se, pređu u svijet drugih frekvencija. Uvjeti za porijeklo zvuka neke su promjene u zemljinu plaštu. Postane pretjerano izrađen zbog kemijskih procesa koji se odvijaju u njemu, a niskofrekventno zračenje prodire između ostalog kroz zemljinu koru i vodeni stup iznad nje. Ako se ne radi o dnu oceana nego o kopnu, onda se zemlja na ovom mjestu pretvara u špilju ili se pojavljuje destruktivno polje. Ljudi iznenada doživljavaju neobjašnjiv užas na takvom mjestu i čak nestanu bez traga. Ovome prethodi niskofrekventni gromak i prijeteći zvuk. Može se nazvati urlikom zemlje, iako nije zaglušujući. Ono što je Ivan opisao kao cijevi apokalipse jest razarajući niskofrekventni zvuk emitiran od strane zemlje, a dovodi do uništavanja tijela. Prijeteći zvuk koji čujete ponekad kao da dolazi s neba, znači da će se uskoro dogoditi odvajanje čovječanstva od svog tijela. Ovo je zvuk upozorenja. To nije destruktivan zvuk, ali tko je od vas kad ga je čuo to shvatio kao znak nadolazeće transformacije svijeta, kada će samo nekolicina pronaći spasenje? I kao znak da trebate tražiti izlaz kroz samoobnavljanje. Zvuk je najvažniji dio vašeg života i ima toliko mnogo značenja koje vi niste svjesni. Kada umjetnik stvara, njegove su boje u njemu i on ih jednostavno prenosi na platno, na takav način da umjetničko djelo zvuči poput simfonije u gledateljevoj duši. Čak i ako svi gledatelji ne čuju platno, doslovce kao glazbu koja odjednom dolazi nijotkuda, činjenica da im njihova kontemplacija donosi užitak kao glazba znači da su njihove duše pokupile ovu melodiju s platna. To jest, platno je moglo zvučati za dušu i njegova transformacija sigurno će se dogoditi, jer je bio primijenjen i stoga osnažen unutarnji sluh koji je pronašao okrijepu u svijetu fizičke tišine. Slušajući duhovno,
pripremate se za razlikovanje glasova svijeta koji zvuči drugačije. Potpuni nestanak svemira i stanja bitka bit će bez zvuka, jer posljednji energetski impuls koji se razbija u neutrino više nije oponiran od strane bilo kojeg drugog okoliša.